Going shopping engleski jezik Prije nego što počnemo nemojte zaboraviti da kliknete na crveno dugme koje se nalazi odmah ispod ovoga videa subscribe kao i na malo zvono pored toga jer time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama upravo na vaš telefon Počinjemo sa We are going shopping after work. We are going shopping after work. Posla, idemo u We are going shopping after work. I went grocery shopping last night. I went grocery shopping last night. Sinoć sam išla u kupovinu namirnica. Dakle grocery shopping se odnosi na kupovinu namirnica za kuhinju, za jelo. Na primjer, mlijeko, hljeb, so, šećer i tako dalje. I went grocery shopping last night. What did you buy? What did you buy? Šta si kupila ili šta si kupio? Sve zavisi kome ove riječi izgovarate. Dakle, naše pitanje je bilo What did you buy? I bought a few things we needed. I bought a few things we needed. Kupila sam par stvari koje su nam trebale ili koje su nam bile potrebne. I bought a few things we needed. I bought a few essentials. Essentials su naše potrepštine, nešto što nam je neophodno, odnosno potrebno. I naravno, ovo se odnosi na namirnice najčešće. I bought a few essentials. Kupila sam nekoliko potrepština ili kupio sam. I bought a few essentials. May I help you? Mogu li vam pomoći? No, I'm just looking around. Ne, samo razgledam. To look around znači razgledati. May I help you? No, I'm just looking around. May I help you? No, I'm just looking around. We are out of milk. I'll buy some tomorrow morning. To be out of something znači da jednostavno više toga nemate. Potrošili ste to. We are out of milk. I'll buy some tomorrow morning. Nemamo više mlijeka. Kupit ću ga sutra ujutru. Tomorrow morning, sutra ujutru. We are out of milk. I'll buy some tomorrow morning. When are you going to the store? When are you going to the store? Kada ćeš ići u prodavnicu? Store je prodavnica. When are you going to the store? When are you going to the store? I don't see the price tag. I don't see the price tag. Price tag je cijena, cijena na odjeći, na primjer, ili u prodavnici na nekom proizvodu. Uglavnom se odnosi na onu malu etiketicu sa cijenom. I don't see the price tag. Ne vidim cijenu. I don't see the price tag. How much did you pay for everything? How much did you pay for everything? Koliko si platila za sve, odnosno koliko si platio za sve? Pay znači platiti. Everything znači sve. I naravno how much se koristi kada je u pitanju najčešće cijena, cijena nečega. How much did you pay for everything? How much did you pay for everything? A mogući odgovor na naše prethodno pitanje je I paid $200 for everything. I paid $200 for everything. Za sve sam platila 200 dolara. I paid $200 for everything. Did you get a receipt? Receipt je račun, odnosno priznanica koju dobijete kada nešto platite u prodavnici. Did you get a receipt? Did you get a receipt? Jesi li dobila račun, odnosno priznanicu? Did you get a receipt? I naravno sada imamo novu rečenicu. I need new clothes. New clothes je nova odjeća, nova roba. I need new clothes. Treba mi nova odjeća, odnosno treba mi nova roba ili garderoba, svejedno. I need new clothes. I'm going to order a new coat online. Dakle, order znači naručiti nešto, online znači preko interneta, a going to se često koristi kada nešto namjeravate da uradite. Dakle, I'm going to order a new coat online. Naravno, a new coat je nova jakna. I'm going to order a new coat online. Ja ću naručiti novu jaknu na internetu. Naravno, namjeravam naručiti novu jaknu na internetu u prenesenom značenju to je smisao naše rečenice. I'm going to order a new coat online. How much is your new coat going to cost? Naravno, how much? Koliko? Već smo imali new coat, to je jakna. I naravno going to se koristi kada će se nešto desiti u budućnosti i naravno cost, koštati, to je cijena. How much is your new coat going to cost? Naravno going to se može upotrebljavati na više različitih načina, a da je smisao rečenice totalno drugačiji od prethodnog smisla i od prethodne upotrebe going to. How much is your new coat going to cost? Koliko će tvoja nova jakna koštati? How much is your new coat going to cost? When will your order arrive? Naravno order je naručba, ono što ste naručili, i arrive znači stići. When will your order arrive? When will your order arrive? arrive ili naravno možete postaviti pitanje when will my my order arrive when will my order arrive kada će moje narudžba stići i na kraju imamo i think my order will arrive tomorrow i think my order will arrive tomorrow Mislim da će mi naručba stići sutra. I think my order will arrive tomorrow.